Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, gledate vijesti televizije Jadran. Iz današnje emisije izdvajamo. Kapetan Dragan u Splitu osuđen nepravomoćno na 15 godina zatvora. U Splitu obilježen dan policije. Projekt Hrčak donosi slikovnice u dječje ambulante. Dragan Vasiljković, poznati pod ratnim pseudonimom Kapetan Dragan, danas je na Županijskom sudu u Splitu nepravomoćno osuđen na 15 godina zatvora zbog zlostavljanja zatvorenika na Kninskoj tvrđavi i napada na policijsku postaju u Glini. Vasiljković se nakon godina borbe protiv izručenja u Australiji našao ipak pred Splitskim sudom, te u godinu dana saslušano 60 svjedoka. Vasiljkovića se tereti u tri optužnice, a o njemu, njegovom brutalnom pohodu tijekom Domovinskog rata, ali i epilogu presude, zna više naš kolega Luka Medić, koji je tijekom poslijepodneva pratio tijek događaja pred zgradom Županijskog suda u Splitu. Luka, kakve su reakcije na presudu? Kolega Škurla, tako je. Dragan Vasiljković, poznatiji pod nadimkom Kapetan Dragan, osuđen je na jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 15 godina i to po tri točke optužnice. Prve reakcije kažu da je to preblaka kazna za takve zločine. Pogledamo u prilogu. Ponovno razočarenje. Još jedno suđenje samo je dodatno stavilo sol na ranu žrtvama Domovinskog rata kao i njihovim najbližima. Kapetan Dragan dobio je presudu, ali kazna zatvora od 15 godina preblaga je za stvari za koje je bio optužen. A Vasiljković je optužen da je kao zapovjednik jedinice za posebne namjene u sastavu paravojnih srpskih postrojbi, odnosno zapovjednik nastavnog centra za obuku pripadnika specijalnih postrojbi Alfa, postupao protivno odredbama Ženevske konvencije. Na teret mu se stavljalo i da je tijekom lipnja i srpnja 1991. godine u zatvoru na Kninskoj tvrđavi, te tijekom veljače 1993. godine u Bruškoj kod Benkovca, mučio, zlostavljao i usmrćivao zarobljene pripadnike Hrvatske vojske i policije. Treća točka odnosi se na grad Glinu. U srpnju 1991. godine, u dogovoru sa zapovjednikom tenkovske jedinice JNA, Vasiljković je izradio plan napada na tamošnju policijsku postaju te prigradsko naselje Jukinac, sela Gornji Donji Viduševac, a potom i njihovo zauzimanje. Tijekom napada su oštećeni i uništeni civilni objekti, stanovništvo je natjerano na bijeg, opljačkana imovina, a ubijeni su i ranjeni civili, među kojima i jedan strani novinar. Brojni građani koji su stigli na suđenje nisu mogli sakriti razočarenje. Ivan Turudić i sam je bio zarobljen u Domovinskom ratu. Otkrio je što ga je najviše pogodilo, ali i to da ga nitko iz državnog odvjetništva nije kontaktirao za svjedočenje, iako se sam ponudio. Da, nažalost, evo, nemam razloga za, rekao bih, biti optimista da će ovaj postupak završiti dobro, nadajući se da će državno odvjetništvo podnijeti žalbu na presudu Županijskog suda. Razočaravajuće je čuti da kapetan Dragan ili Vasiljković nije dobio više godina nego što sam ja pokupao prijatelja kojima je on presudio. Znači, niti po jednom mrtvom suborcu mome nije dodijeljena ni jedna godina zatvora. Ja se stvarno moram zapitati na kojim vrijednostima je Županijsko vijeće donijelo presudu. Koje su to vrijednosti, koje su to pravne osnove, koja je to pravna težina kojom su oni donijeli samo 15, znači zbirnu presudu od 15 godina zatvora. Ne, nažalost, ja bih čak volio da vi državno odvjetništvo koje sam ja nudio se, da ga vi upitate zašto uopće nisam pozvan. Jel? Ja nisam dobio nikakvo objašnjenje ni službeno ni nestežbeno, da kažem. Jel? Volio bih da sam pozvan za svjedoka, jer sam imao šta posvjedočiti u svakom slučaju. Međutim, nisam, ali mislim da to ne bi trebalo mijenjati tijek samog postupka. Ja se nisam žalio na to što nisam pozvan, jer su jedno neslužbeno priopćenje, jedna informacija je bila da ne bi mijenjali tijek optužnice, jel, odnosno sastav. Koliko je utemeljeno, prosudimo sami i vi i ja. Sramotno preblaga presuda, zaslužuje 30 godina zatvora zbog naših poginili, ranjenih branitelja i civila. Žalostan sam. Odvjetnici kapetana Dragana kažu kako ova presuda i oslobađajuća i osuđujuća. U zadanom roku uputit će žalbu na presudu, a ostaje otvoreno pitanje kada bi kapetan Dragan mogao izaći na slobodu, jer je u posljednjih 10 godina veći dio vremena proveo u zatvoru.
Prema stajalištu obrane, činjenični supstrat i pravilna ocjena dokaza ne daju podlogu za osuđujuću presudu od 15 godina. Naravno, to ćemo nastojati osporiti u žalbi koja slijedi. Čuli ste i sami obrazloženju da je primijenjen blaži zakon na počinitelja obzirom da je on bio u vrijeme izvršenja na snazi. To i sud zauzeo tako stajalište. A zbir pojedinačnih kazni nikad ne smije preći maksimalnu kaznu. Prema tome, to je sud obrazložio zbog čega je tako. Možemo dodati da zaista nismo očekivali ovako visoku kaznu jer nije dokazano u tijekom postupka da je Vasiljković, što nije, zaista nije zapovjednik bio zatvora u Kninu, a niti je organizirao i planirao napad na Glinu i na Juk i na Cividuševac. Evo, to ćemo i obrazložiti u samoj žalbi. Pazite, on je zapravo već praktično izdržao kaznu na koju je osuđen obzirom na zakon izvršenju kazne. Naime, znamo da 3/4 izdržane kazne je već, dakle, izdržana kazna u cijelosti. Naravno, to podrazumijeva da se pristupi izvršenju kazne. O tome ćemo se dogovarati, hoćemo li tražiti upućivanje na izdržavanje prije pravomoćnosti ili nećemo, o tom potom. Ali formalno je zapravo odslužena kazna, ovo bi zapravo bila u tom smislu očekivana presuda da pokrije dosadašnji ekstradicijski pritvor i istražni zatvor. Podsjetimo, Vasiljković je izručen Hrvatskoj 2015. godine nakon što je više od jednog desetljeća u Australiji bio u pritvoru i zatvoru. Ovo suđenje trajalo je malo više od godinu dana, u njemu je ispitano više od 60 svjedoka, a rezultat toga je i sramotna presuda od 15 godina. Bio je to naš kolega Luka Medić ispred Županijskog suda u Splitu. Ostajemo još u domeni pravosuđa. Ovoga puta za komentar smo zatražili saborskog zastupnika generala Željka Glasovića, koji je prije 4 dana sa saborske govornice poručio kako bi strijeljao jednog suca, ali citiramo, nažalost, još ne živimo u takvoj državi. Naime, zastupnik Glasović razglabao je o problemima u hrvatskom pravosuđu, odnosno pravosudnoj praksi. A što je mislio kad je izrekao navedenu izjavu, Glasović je ekskluzivno prokomentirao za TV Jadran. Pa metafora. Imate više izdajnika na prostoru Hrvatske po kvadratnom metru nego igdje. I da se Krist rodi u Hrvatskoj, mi bi slavili posljednji doručak, ne posljednu večeru. A svaka zemlja na svijetu ima zakon za izdaju i veleizdaju. I kaznu za to. Čisto. Negdje se strelja, negdje se vješa i tako dalje. General Glasnović ujedno je i gost promocije knjige Vjekoslava Krsnika, prvih 100 notornih Jugoslavena u Hrvatskoj. Krstnik se već neko vrijeme bavi proučavanjem ove političke kategorije u Hrvata. Knjiga je izdala, autor je Vjekoslav Krstnik. I ako zanima ljude kakvi kameleoni su okupirali javni prostor, pročitaju knjigu, a ja se nadam da će Hrvati malo otvoriti svoje umove, a nadamo se da će čitati barem ovo, to štivo, to je početnik, da vide kakvi kameleoni sjede gore, jer mi živimo u zemlji gdje je najprodavanije štivo dnevnik Nive Celsius. Po tome, prvi najnotorniji hrvatski 100 hrvatskih Jugoslavena, čitajte i vidit ćete. To su njihove biografe koje oni sakrivaju kao zmija noge i oni su među nama i mi trebamo vidjeti da znamo ko su ti glavi, ko su te glave koje nas predstavljaju u Saboru, u medijama, u kulturnom prostoru i tako dalje. Ideja je nastala zbog toga što se ova država i ovo društvo nalazi već 27 godina u krizi i definitivno je za tu krizu neko kriv, ali ne neko anoniman, nego neko sa imenom i prezimenom. Tako sam ja došao na ideju da prikupim podatke o političkim profilima ljudi koji vladaju praktički Hrvatskom u politici, u medijima, u znanstvenim ustanovama i uopće u svim javnim djelatnostima, osobito u civilnom društvu. Eto, tako je se skupila ta skupina od sova. Samo da kažem jedan primjer. U početku je to bilo 50 notornih hrvatskih Jugoslavena. Kad sam to išao fotokopirat prvi materijal u jednoj splitskoj fotokopirnici, onda mi, kad je vlasnik vidio 50, govori kakvi 50, najmanje 500. Tako da se ja to proširio onda na prvih 100 notornih hrvatskih Jugoslavena. Knjiga je namijenjena široj javnosti s obzirom na medijsku blokadu, osim iznimaka među kojima spadaju brojne male televizije, a osobito TV Jadran. I normalno, bit će održane
promocije u cijeloj Hrvatskoj. Ja sam se odlučio iz sentimentalnih razloga da prva promocija bude u Splitu, zato što je Split najveći grad u Hrvatskoj. Dalmacija je kolijevka hrvatstva i to treba promovirati, početi odavde. Povodom Dana Svetog Mihovila, koji se slavi u petak 29. rujna, svečano je obilježen Dan policije. Na Lovranici su položeni vijenci za sve pripadnike policije poginule u Domovinskom ratu, a program se nastavio na Splitskoj rivi gdje su na štandovima pripadnici raznih policijskih postrojbi pokazali svoju opremu koju koriste u svakodnevnom radu. Hrvatska policija slavi svoj dan koji se obilježava na Dan Svetog Mihovila, zaštitnika policije i vojske. Na Lovrincu kod Središnjeg križa položeni su vijenci za sve one policajce koji su položili svoj život na oltar domovine u Domovinskom ratu. Na polaganju vijenaca bili su splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara i župan Splitsko-dalmatinske županije Blaženko Boban. Nakon svečanog polaganja obilježavanje Dana policije nastavilo se na rivi. Brojni građani sa zanimanjem su promatrali opremu kojom raspolažu razne postrojbe hrvatske policije. Još jedan dan u godini kojim obilježavamo zaštitnika policije i Dan policije. I ovo je samo jedan od načina da se malo približimo ljudima koji nisu upoznati sa nama i sa našim radom. Čisto da ljudi vide malo i šta specijalna policija ima i da uopće imaju specijalnu policiju u Splitu, jer dosta ljudi to ni ne zna. Na štandu specijalne policije pištolji, snajperi, automatske puške, zaštitna oprema. Sve što specijalci koriste kada izlaze na teren. Ovo je samo jedan mali dijelić opreme koje mi koristimo u svakodnevnom radu. Mislim, to je oprema koja je svakodnevno uporabi. Znači, ova oprema tu koja je izložena, mislim, nije poželjno da se dira zato što se koristi u svakodnevnom radu, ali tu je samo dio jedan opreme, znači što se tiče snajperskih pušaka, što se tiče kratkih strojnica, sačmarica i ovih ručnih samokresa koje koristim. I naravno dio balističke opreme i taktičke opreme. Zadaće interventne policije su osiguravanje vrlo rizičnih javnih okupljanja i hvatanje počinitelja teških kaznenih djela. Znači, prvenstveno radimo i na osiguranju javnog reda i mira. To su naše svakodnevne zadaće, ispomoć policijskim postajama, asistencije razno razne prihvatanju počinitelja kaznenih djela i to bi uglavnom ovako skraćeno. Pa i pomoć, naravno, uvijek pomoć stanovništvu u prirodnim nepogodama kao što su zadesile sada nedugo prije toga cijelu državu. Instruktor za obuku interventne policije kaže kako su oni jako dobro opremljeni. S obzirom da interventna policija radi na različitim zadaćama, opremljenost ovisi o visini rizika. Ako je to osiguranje javnih okupljanja, onda imamo opremu za javni red i mir koja, ona nema balističku zaštitu, ali ujedno služi za zaštitu od hladnog oružja i svih vrsta, primjerice kamenja, boca i svega onoga čemu se možemo susresti na javnim okupljanjima. Međutim, kad hvatamo počinitelje teških kaznenih djela, onda koristimo protubalističku zaštitu, jer je moguće da su takve vrste počinitelja naoružane oružjem. Imamo balističku zaštitu glave, kacigu, imamo balističke prsluke i sve ono što se tiče od vrsta naoružanja, također smo dosta dobro opremljeni. Tu imamo od kratkog vatrenog oružja, strojnica policijskih pa sve do snajpera. Protueksplozijska zaštita također je jedinica policije koja se brine o sigurnosti građana, ponajprije od eksplozivnih naprava. Oprema nam je postavljena od samog, ako imamo dojavu o sumnjivom paketu, od samog prelaska sumnjivom paketu. Znači, imamo rengen za snimanje, RTG uređaj prijenosni vidisko koji služi za snimanje sadržaja paketa, torbe, sumnjivog predmeta. Također imamo džemer, ometač signala za mobitele i normalno imamo balističko odijelo s kojim moramo postupati prema svakoj eksplozivnoj improviziranoj napravi koja nam daje cjelokupnu zaštitu. Znači, uz korištenje dodatne opreme koju sad tu nismo mogli izložiti svu, jer je imamo još dosta. I na njihovom štandu mogla se vidjeti oprema koju koriste u svakodnevnom radu. Izlazimo u prosjeku 3 puta dnevno, prosjek nekakav je 3 puta dnevno intervencije. Izlazimo, znači, na protueksplozijske preglede tokom obavljanja prije održavanja javnih okupljanja, pronalazaka minsko-eksplozivnih sredstava iz Prvog svjetskog rata, Drugog, Domovinskog. Znači, postupamo po sumnjivim improviziranim eksplozivnim napravama. Također radimo u speleološkim objektima, vađenje iz speleoloških objekata sredstava koje su građani nemarni odbacili, a ujedno ovih puta bih rekao da se sva oružja koja imaju od eksplozivnih sredstava, oružja mogu
dragovoljno vratiti bez sankcija u policijsku postaju. Osim opreme, protueksplozivna jedinica ima i pomagača u obliku psa koji im puno pomaže u poslu. Imamo pasa koji nam je veliki pomagač u pogotovo u vršenju protueksplozivskih pregleda. To je službeni pas za detekciju eksploziva koji nam stvarno puno olakšava preglede, na primjer koncertnih dvorana, stadiona, prije samog početka manifestacije koja se održava. Znači, pas je za eksploziv, vodič je sa njim 24 sata dnevno i kod njega je kući. U sta 3 na rivi su bili postavljeni štandovi kriminalističke jedinice, prometne policije i granične policije, zajedno sa svojom opremom, naoružanjem, ali i prometnim vozilima. U Kaštelima se do konca mjeseca održava međunarodna radionica pod nazivom Revitalizacija dviju kula u Kaštelima. Glavni cilj radionice je izrada prijedloga za inovativno i održivo korištenje kule Lodi u Kaštel Štafiliću i kule na Glavici u Kaštel Sučurcu. Kaštela su domaćin međunarodnim mladim volonterima u radionici Revitalizacija dviju kula u Kaštelima. Zajedničke organiziraju Grad Kaštela i Culture Hub Croatia, platforma za edukaciju, kreativnost i poticanje razvoja kroz kulturu u partnerstvu s njemačkom organizacijom European Heritage Volunteer. Na temelju povijesne analize, analize potreba te kroz arhitektonsko planiranje pod stručnim vodstvom, skupina od 10 međunarodnih i nacionalnih sudionika radi na mogućim rješenjima za očuvanje kule na Glavici u Kaštel Sučurcu i kule Lodi u Kaštel Štafiliću, dajući im suvremenu funkciju. Culture Hub Croatia je osnovan početkom ove godine. To je platforma za edukaciju, kreativnost i razvoj kroz kulturu. I mi smo zapravo jedna mlada organizacija, grupa mladih motiviranih ljudi koji su nakon tih nekih europskih iskustava i života vani željeli nekako vratiti nešto u našu lokalnu zajednicu i nekako potaknuti naše mlade da se uključe u različite projekte i da zajedno razvijamo ideje i da radimo na projektima u kulturi koji su vezani za kulturu, za umjetnost. Želimo potaknuti mlade umjetnike da rade s nama i da na taj način nekako nešto vratimo u našu lokalnu zajednicu u smislu i obrazovanja i usavršavanja na području rada u kulturi. Pritom je izbor pao na revitalizaciju kule na Glavici u Sučurcu i kule Lodi Nehaju u Štafiliću, a radionice se održavaju na Glavici. Ova u kojoj sada radimo je zapravo izvrsna za rad jer je restaurirana i obnovljena u potpunosti i ona je zapravo spremna za korištenje i ono na čemu oni rade je na davanju funkcije ovoj kuli koja je zapravo prazna i koja se ne koristi već samo povremeno za izložbe, a mi želimo da joj damo nekakvu funkciju koja bi bila prilagođena lokalnoj sredini i koja bi nekako i odgovarala potrebama ljudi koji tu žive, a u isto vrijeme koja bi bila i održiva. Znači ta funkcija, razmišljamo sada u tom smjeru da u ovoj kuli namijenimo nešto što bi bilo vezano za upravo lokalnu populaciju, pošto je ona u takvom kontekstu tu ljudi okolo žive i zaista je specifična njezina pozicija. Kula Lodi Nehaju u Štafiliću je u daleko lošijem stanju. Nju koristi trenutno jedna udruga koja se bavi boksom, tako da unutra smo zatekli dosta stvari koje oni koriste, ali koja, njihova funkcija i njima također nije to najidealniji prostor, jel? Ali ta kula ima jako puno potencijala, ona se nalazi doslovno u moru, okružena je lukom i brodovima, tako da voljeli bi povezati tu priču i malo i sa tim poviješću ribarstva, grada Kaštela, kroz povijest, tako da bilo bi jako dobro kad bi tu kulu mogli uklopiti u tu širu priču i povijesti ribarstva, ali i dati jednu novu funkciju koja bi bila održiva i koja bi se uklopila i u potrebama lokalnih zajednica, ali također turista koji dolaze u posjet u Kaštelima. Volonteri koji traže suvremenu funkciju u kulama prilagođenu kontekstu, specifičnom položaju, gradu i lokalnom stanovništvu visoko su motivirani i dolaze iz 9 različitih zemalja iz cijeloga svijeta, Meksika, Njemačke, Španjolske, Sirije, Engleske, Portugala, Kolumbije, Italije i Hrvatske.
Znači, oni dolaze iz 8 različitih zemalja. Imamo volontere koji su arhitekti, koji su arheolozi, koji su studirali upravljanje baštinom, koji studiraju na UNESCO-om studiju u Njemačkoj upravljanje lokaliteta koji su pod UNESCO-om zaštitom. Tako da imamo različite profile koji se međusobno nadopunjuju i to je nekako vrijednost ove naše radionice, što nisu to samo arhitekti ili samo arheolozi koji imaju obično jednu fiksnu viziju stvari, već ovdje zaista radimo zajedno, razmjenjujemo ideje i iskustva i u tom pogledu radimo uspješno na nekako iznalaženju tih nekakvih rješenja za ova dva spomenika. Tako da što se tiče atmosfere radne, zaista je kreativno i zanimljivo svaki dan. Oni rade pod vodstvom arhitekta iz Splita, tako da on ih nekako usmjerava metodološki i zajedno zapravo razmišljamo i promišljamo o tim novim funkcijama. Ideje su i inovativne i zanimljive i sigurno će na kraju radionice ponuditi različita rješenja. Volonteri su specijalizirani za rad na povijesnoj baštini poput ove berlinske studentice talijansko-libanonskog podrijetla. So you think you try to be more creative. Pokušavamo biti kreativniji što možemo, upoznati lokalno stanovništvo i njihove želje. Ne možemo se pretvarati da poznajemo Kaštela i da smo stručnjaci sa spremnim rješenjima. Zato jesmo oprezni. Uzimamo u obzir suživot ljudi u blizini ovakvih spomenika, jer su na koncu oni ti koji su tu svakodnevno i nećemo im nametati svoje ideje bez da doznamo što oni o svemu misle ili žele. Radimo i sa lokalnim stručnjacima. Sve je jako dobro organizirano i doista smo svi zadovoljni voljni radionicom i svojim boravkom ovdje. Kako je kontakt s lokalnom zajednicom nužan, organizatori su pozvali sve zainteresirane osobe iz Kaštela i okolice da im se pridruže i na danima otvorenih vrata. Sutra poslije podne vas dočekuju u Kaštelšta Filiću u prostorima Kule Lodi između 15 i 18 sati. Završna večer održat će se u Muzeju grada Kaštela u Nadbiskupijskoj palači u Sučurcu 29. rujna u 18 sati. Tom prilikom volonteri, sudionici radionice prezentirat će primjere revitalizacije kulturne baštine iz njihovih zemalja te rezultate ove radionice. Općina Jelsa na otoku Hvaru domaćin je održavanja nacionalne radionice o rizicima upravljanja dobrima svjetske baštine. Organizator te radionice je Ministarstvo kulture i Hrvatsko povjerenstvo za UNESCO u suradnji s UNESCO-ovim regionalnim uredom za znanost i kulturu u Europi. Cilj radionice je povećati svijest o važnosti zaštite i očuvanja prirodne i kulturne baštine s obzirom na rizike koji prijete od klimatskih promjena, terorizma i ostalog, odnosno dati uvid o rizicima upravljanja dobrima svjetske baštine. Prirodne katastrofe i one kojima je uzrok ljudski faktor poput najistaknutijeg terorizma koje prijete kulturnim i prirodnim dobrima, ključna su pitanja nacionalne radionice o rizicima upravljanja svjetske baštine koja se održava u Jelsi na otoku Hvaru do 28. rujna. Starogradsko polje koje je upisano 2008. godine na UNESCO-vu listu svjetske baštine upravo je uzeto kao pravi primjer kako upravljati rizicima i opasnostima koji prijete jednom dobru. UNESCO, naravno, kao i Ministarstvo kulture, skrbi o brojnim kulturnim dobrima koji su pod njegovom zaštitom. Ova radionica jedan je od važnih čimbenika na koji način pokušavamo u stvari pomoć ljudima i pomoć gradovima, lokalnoj upravi i samoupravi da zajedno uz ministarstvo što bolje vodi brigu o svojim kulturnim dobrima. Kako nismo nikada dovoljno spremni za situacije kao što su potresi, poplave te potencijalni teroristički napadi, istaknula je Ruth Carek, načelnica odjela i glavna tajnica Hrvatskog povjerenstva za UNESCO, koja je kazala kako se na neki način građanima i posjetiteljima mora osigurati siguran način života unutar kulturno-povijesnih cjelina. Evo, uzeli smo baš primjer polja, Starigradskog polja, baš da bi na neki način mogli anticipirati stvari, znači u nekom još boljem razvoju, boljem povezivanju institucija, osnaživanju i zapravo ono što je najvažnije su lokalni stanovnici koji i onako su čuvali to polje i njegovali, ali na neki način da se još više
to osnaži, da im se pomogne, da se na nekakvi način dobar nađu i mogući potice, a i da se anticipiraju sve moguće ugrozbe kojih nažalost u svijetu ima sve više i više. Koliko je ova nacionalna radionica izuzetno važna ne samo za Jelsu, već i za cijeli otok Hvar, potvrdio je načelnik općine Jelsa Nikša Peronja, koji je ispričao koliko je njihov kraj bogat mnogobrojnim kulturno-povijesnim spomenicima, koji se ne nalaze samo u Starogradskom polju, već i u crkvama, parkovima, špiljama i na trgovima. A mislim da ono što dosta naših gledatelja zapravo ne zna, da je otok Hvar na područje, di na tako malom području zapravo otoka postoji pet vrijednosti koje su zaštićene UNESCO-om, što od materijalne baštine, što od nematerijalne baštine. Dakle, to je jedinstveno mjesto u svijetu i poznavatelji svjetske kulturne baštine dosta znaju o tome. Evo, u Jelsi dakle imamo manifestaciju dakle za križem, imamo Starogradsko polje Horu, odnosno Ager, imamo čipku dakle od agave, imamo mediteransku prehranu i klapsko pjevanje. Dakle, otok Hvar sudjeluje u svemu tome i zaista smo ponosni na taj dio. U ime Splita, kao grada koji je upisan na UNESCO-vu listu svjetske baštine i koji još uvijek nema dokument koji bi regulirao upravljanje rizicima, važnost radionice prepoznao je i pročelnik konzervatorskog odjela u Splitu, doktor znanosti Radoslav Bužančić. Ova radionica ima za cilj povećati na neki način svijest o tome da je potrebno pripremiti se za eventualne rizike, da je potrebno pripremiti planove upravljanja koji kod nas ima zapravo, rekao bi, čak i nedovršenih i jako malo napravljenih, i ti planovi upravljanja svakako moraju početi upravljati rizicima koje će na neki način predvidjeti i prevenirati nekakve negativne učinke raznih katastrofa. Predstavnici Ministarstva kulture i drugih mjerodavnih institucija koji su nadležni za upravljanje upisanim kulturnim i prirodnim dobrima, tako će u Jelsi do ovog četvrtka tražiti rješenje kojim alatima i metodologijama upravljati rizicima koji prijete dobrima svjetske baštine. Dječje knjige i slikovnice za djecu uskoro će se naći u splitskim dječjim ambulantama. Naime, radi se o projektu Hrčak u splitskim dječjim ambulantama, kojim je cilj prikupiti slikovnice za čekaonice u dječjim ambulantama, a sve pod geslom Čekam i pritom čitam, slušam i uživam. U knjižnicama Gradske knjižnice Marka Marulića postavljene su kutije u koje se mogu odložiti slikovnice i dječje knjige. Riječ je o projektu Hrčak u splitskim dječjim ambulantama, kojeg je pokrenulo Hrvatsko čitateljsko društvo Ogranak Split u suradnji s partnerima. Cilj je dječje ambulante opremiti policama s knjigama i slikovnicama za djecu, kako bi ih se poticalo da čitaju od najranije dobi. Naime, Hrvatsko čitateljsko društvo i Hrvatsko knjižničarsko društvo je već 2013. godine pokrenulo prvu nacionalnu kampanju Čitajmi, a sve sa zadaćom na neki i sa željom da osvijestimo društvo koliko je važno čitanje, i to od najranije dobi, zato što su sva najnovija istraživanja pokazala da samo 15 minuti čitanja djetetu na glas potiče cjelokupan njegov razvoj. To znači u ono vrijeme kad se mozak razvija vrlo intenzivno u to predškolsku ranu dob, jako je važno čitati na glas zato što potiče velik dio mozga i on postaje fleksibilniji, kao takav pomaže poslije djetetu u školi, a inače i u životu. Osim čitanja od najranije dobi, glavna svrha ovog projekta je ublažavanje stresa prilikom boravka djece u ambulanti, te promoviranje čitanja kao alternative ekranima raznih uređaja, posebno u predškolsko dječje doba. Najvažnije, naglašava Ribičić, upravo obiteljsko čitanje, a s ovim projektom roditelji će ga s djecom itekako imati priliku izgraditi u pedijatrijskim čekaonicama. Jer se mi nadamo, s obzirom da djetetu to čekanje u čekaonici nije sretan trenutak, ali kako nije djetetu sretan, tako nije ni roditelju sretan. Međutim, u tom trenutku, ako njega zaokupira, znate, na neki način zainteresira neka slikovnica, pa je uzme, pa zajedno s mamom, tatom prolista, pa se malo i nasmije, znate, pa malo popričaju, mislim da to je taj jedan nemili trenutak čekanja se pretvara u trenutak uživanja, i to ne samo djeteta, nego i majke, i ovi oca, a to je nešto što dijete nikako ne zaboravlja. Čitajući naglas djetetu od rođenja, izgrađuje se poseban osjećaj povezanosti i bliskosti s njime. A što o projektu Hrčak u splitskim dječjim ambulantama misle roditelji, kazala nam je Ines Ivanovski, majka troje djece i učiteljica u osnovnoj školi Lučac.
Meni se čini da je to zaista hvale vrijedan projekt, prvenstveno zato što sam i sama, kao što ste rekli, trostruki roditelj koji nije imao to iskustvo, što se nije pokazalo kao loše kod moje djece, međutim mislim da je potrebno zato što sam ja roditelj kao učitelj po struci, pa sam onda potencirala knjige i čitanje i ljubav prema čitanju. Kod mnogih roditelja to nije uvriježeno, djeca su više na računalima, na mobitelima, pa mi se čini umjesto da tako krate vrijeme da je prekrasno da ga krate uz knjigu. Akcija prikupljanja dječjih knjiga i slikovnica odvijat će se do sredine listopada u knjižnicama Gradske knjižnice Marka Marulića te u Klubu mladih Split. Poželjno je da donirane dječje knjige budu očuvane i sadržajno prikladne za dob djece, posebno za djecu predškolske dobi. Kad se knjige i slikovnice prikupe zajedno s policama koje će izraditi učenici obrtno-tehničke škole i škole za dizajn, grafiku i održivu gradnju, bit će podijeljene u 8 splitskih dječjih ambulanti tijekom mjeseca Hrvatske knjige od 15. listopada pada do 15. studenog. Gradsko društvo Crvenog križa Kaštela je organiziralo još jednu uspješnu akciju dobrovoljnog darivanja krvi u prostorijama gimnazije u Kaštel Novom. Dobrovoljnim akcijama darivanja krvi se mogu odazvati svi ljudi dobre volje od 18 do 65 godina starosti koji žele darovati krv i time nekome produžiti ili spasiti život. Samo dobrim i humanim djelima činimo svijet ljepšim, a u tom osjećaju uživaju svi koji su danas izdvojili vremena za ovaj nesebičan čin u gimnaziji Kaštela u Kaštel Novom. Tako je, ova akcija u Kaštel Novome već dugo godina organiziramo u gimnaziji Kaštela. Odaziv je danas izuzetno dobar. Valjda je malo zahladilo, pa su ljudi malo se bolje osjećaju, pa je bolji odaziv. Pa u 2 sata mi smo imali negdje oko 40 odazvanih, što je zaista velika, velika stvar za ovo područje. A do kraja same akcije očekujemo da će se taj broj jasno poduplati, pa ćemo vidjeti ako se nastaje ovim tempom, to će tako i biti. Ovo društvo organizira makar jednu akciju mjesečno, a najčešće 2. A naš cilj je prikupiti negdje oko 750 doza krvi. Uspijemo, ostvarimo taj plan, međutim pokušavamo evo i na ovaj način i aktivacijom mladih ljudi da se taj broj poveća i da se doza krvi sakupi što više. U toku godine je relativno dobar odnos, odnosno dobar broj se doza prikupi u bolnici, međutim po ljeti je znato biti veliki problem i sami ste bili svjedoci ovoga ljeta, bile su nestašice krvi i to nam je tada najveći problem. Ali ovo u toku godine nastojimo da ostvarimo taj svoj broj. Nažalost, ja sam prekasno počeo darivati krv, tek negdje sa 38-39 godina. Potaknuo me jedan tužan događaj u obitelji, malo sam više vremena proveo u bolnici jer mi je otac bio tamo svoje zadnje dane i nakon toga sam počeo davati krv. Do sada ovo će mi danas biti 30. darivanje krvi. Eto, da sam počeo sa 18 godina, mislim da bi ih bilo puno više i zato svim mladima poručujem da to počnu šta prije raditi, jer to je jedna humana gesta koja pomaže ljudima. Ja već me dugo godine to vuče, ali tu sam tek drugi put da sam dao krv. I znam da fali dosta krvi. Mlad sam čovjek i htio sam se pokrenuti. Htio sam nešto poduzeti, ja se pokrenem, to je to. Jeste li vi nekad bili u situaciji da vam treba krv ili nekoliko iz vaše uže obitelji, poznanika? Pa nije, sve je bilo do sad u redu smo s obitelji, tako da nismo bili u takvoj situaciji, a kad bi bili, znamo da bi bilo potrebno i tako da potrebno je davati. Pa apsolutno, mladi mislim, vidim tu više manje svi su nekako starija generacija i malo je baš mladi, tako da mladi dođite. Tako je, ono nekako vidiš dosta stvari u prometu da se dogodi ono stvarno i da ljudima stvarno to potrebno. Ono. A to je nešto što možemo napraviti. A nije problem izdvojiti vrijeme i bitno je naglasiti da ništa ne boli? Pa onako, malo je ono neobičan osjećaj koji nekako ono bude neke određene ono slabosti ili tako, ali to se nekako vrati za neki sat, dva vremena i to je ok, mislim da to svi može. Ukoliko razmišljate i vi da se priključite humanom društvu dobrovoljnih darivatelja krvi, raspitajte se u sljedećoj akciji u vašem najbližem društvu Crvenog križa. Podsjetimo se još jedanput na najvažnije vijesti dana. Kapetan Dragan u Splitu osuđen nepravomoćno na 15 godina zatvora. U Splitu obilježen dan policije. Projekt Hrčak donosi slikovnice u dječje ambulante.
Bilo je to sa uvijestima. Ostanite uz program Televizije Jadran. Do gledanja.